Još samo jedno pitanje, zloupotrijebit ću vaše prisustvo ovdje. Posljednja odluka predsjednice Ustavnog suda Bosne i Hercegovine glede SDS-a i vraćanja na izbore, privremena mjera, dopušteno je, u stvari naređenoj centralnoj izbornoj komisiji, da ovjere kandidaturu SDS-a, znači da ovjere kao političku partiju SDS, i ta politička partija, Ustavni sud je dopustio, da može poslovati preko privatnog računa pravno lice. Kako vi gledate? Pa vidjet ćemo kako će se, da, vidjet ćemo dalje kako će se do kraja odviti ova situacija i na koji način će CIK postupiti. Mislim da cijeli taj slučaj sa SDS-om je vrlo osjetljiv i za komentarisanje i sve ostalo, s obzirom na to da se ovdje radi o sankcijama Sjedinjenih Američkih Država zbog kojih je stranci blokiran račun. S jedne strane, dakle, nije njihova nemogućnost prijave račun u banci bila, kako bih rekla, osnov za skidanje, odnosno za nedostavljanje broja računa, koje je osnovna obaveza političkih subjekata kada se prijavljuju za izbore. Ali s druge strane, i treba naravno uvijek voditi računa da je jedno od osnovnih prava, jeli, građana da budu birani na izborima i da ono ne može biti uskraćeno tek tako. Ali s druge strane treba imati u vidu i važnost odredbe za koju smo se, evo, i mi godinama borili da bude uvrštena u izborni zakon, koja se tiče finansiranja izborne kampanje putem jedinstvenih bankovnih računa i obaveze političkih stranaka da prijave te račune, da isključivo finansiraju kampanju preko tih računa i da morate imati neku vrstu mjere da biste to osigurali, a u ovom slučaju to je da ne možete biti ovjereni, odnosno ne može vam biti omogućeno učešće ukoliko ne dostavite taj račun. Tako da ovo zavisi, ova situacija je, sve zavisi sa koje strane gledate, sa strane nekog prava nekoga da bude biran ili sa strane potrebe da se osigura odgovornost za finansiranje, za transparentnost i uopće način na koji ćete finansirati kampanju. Biće zanimljivo svakako vidjeti kako će se ovo odvijati na kraju, šta će biti sa ovim drugim licem koje je praktično SDS kandidovala i na koji način, hoće li na kraju dobiti pravo na mjesta u biračkim odborima, finansiranje iz budžeta i sve ono ostalo na što bi trebali imati pravo kao stranka koja učestvuje na izborima i koja ima na kraju krajeva predstavnike i mandate u parlamentima.